Bez zvuka naš život bio bi nepotpun. Zvuk koji se skladno spaja sa slikom omogućuje nam potpuni doživljaj svijeta oko nas. Baš kao što je u realnom svijetu zvuk neprocjenjiv, tako je u virtualnoj stvarnosti. A kako bi postigli 3D zvuk, naši znanstvenici koriste se visoko sofisticiranim uređajima te u svom laboratoriju testiraju i analiziraju zvuk iz svih smjerova. U tu svrhu koristimo posebne tehnike, posebne mikrofone, kao je od dva su prikazane ovdje, Ambisonics mikrofoni prvog i konkretno trećeg reda sa 4, odnosno čak 19 kapsula, koje onda služe da se uistinu vjerno snimi zvuk iz svih smjerova i onda kad želimo reproducirati taj zvuk, možemo koristiti naravno određeni broj zvučnika, što je uvijek dobra mogućnost, ali nekad i tehnološki zahtjevna. A drugo je korištenje onda slušalica. Međutim, standardne slušalice kakve koristimo svaki dan imaju problem što neće prepoznati u kojem smjeru je korisnik, odnosno slušatelj, okrenut. I zato koristimo specifične još jedne pretvarače, kao što je ovaj primjer gore, koji onda prati položaj glave. I onda se za trenutni položaj glave izračunava signal koji onda osoba sluša kako bi vjernost reprodukcije bila što bliža stvarnom doživljaju slušanja. Ovdje govorimo u stvari o procesiranju u realnom vremenu, u stvarnom vremenu, što iziskuje onda vrlo malo kašnjenje. Ako primjerice okrenem naglo glavu, a zvuk kasni iza toga, onda nemamo prirodni doživljaj. Tako da je to jedan od razloga zašto i u ovom projektu pokušavamo vidjeti koja je kvaliteta današnjih senzora, posebno vezano uz njihovu preciznost, ali i vrlo malo kašnjenje koje je potrebno za ovaj prirodni doživljaj. Kada zvuk dolazi iz istog smjera, kao i vizualni poticaj, vjerodostojnost virtualnog doživljaja uvelike se povećava. 3D zvuka u virtualnoj stvarnosti uvelike povećava utjecaj i dubinu VR iskustva. Pa ovaj trend testiramo kako koji od ovih sustava radi i koliko smo zapravo uživljeni dok njih ispitujemo. Testiramo kakve su neke postavke, tako da ih možemo onda bolje kasnije koristiti. Recimo, postoji ovakav jedan sustav koji se koristi sa pametnim telefonom koji se unutra stavi i on ima svoje senzore i onda pomoću njega prebacuje u virtualnu stvarnost. Jedan sličan takav sustav koji ima sve na sebi, ali bez pametnog telefona, već kao da je u njemu, je ovaj ovdje, ali njegov nedostatak je recimo što on ima samo 3 stupnja slobode. A ovaj najnoviji koji smo nabavili ima 6 stupnjeva slobode, što bi značilo da imamo i možemo se micati u sva tri smjera u jednom točki, ali se možemo i micati po prostoru, pa je onda to baš jako, jako se može čovjek uživiti u tako nešto. A ono što je jako puno ljudi ne razmišlja zapravo kad razmišlja o virtualnoj stvarnosti, kako je zvuk zapravo taj koji nam u jednu ruku proda to da se mi cijeli uživimo u to i da stvarno zaboravimo da jesmo tu ili nismo. Važnost ove tehnologije i moguće primjene u različitim djelatnostima najbolje se očituje kroz primjer arhitekture i prostorne akustike. Arhitekti jednostavno, nažalost, kod nas ne znaju dovoljno o tome, onda često građevina završe u golom betonu i onda ispadne da je vizualno prekrasna, a zvučno je neupotrebljiva praktički. Znači, uđete unutra i ne razumijete ni sugovornika, a često ni sami sebe. Jer je toliko odjeka unutra, ono što ljudi zovu jeka, odzvanjanje, jer imaju jako puno tih kolokvijalnih naziva. Znači, radi se o odjeku, zapravo je puno, puno, puno predugačak. Znači, to je za razumljivost govora jednostavno neupotrebljivo. I sad u principu radimo ovakve jedne simulacije. Ovo što vidite za mene je 3D model, kao što se rekao, znači napravite 3D model građevine, stavite u njega akustičke materijale i tim algoritmima je program u stanju, znači, simulirati kako će akustička situacija biti, što nije puno više od onog što bi dobili tabličnim izračunima, međutim, ono što program daje više i bolje je da možete napraviti takozvanu auralizaciju, znači stavite unutra izvor zvuka, bilo kakav, to može biti govornik, pjevač, orkestar, znači u principu bilo što, i onda će vam program jednostavno dati izračunati zvučnu sliku, znači kako će se taj izvor čuti u tom prostoru uz te materijale. Znači to je ono što je nama puno, puno zgodnije, jer možemo i recimo tu i tamo radimo takve projekte, ovo što vidite, Crkva Svetog Blaža u Zagrebu, i možemo ljudima odmah
znači nekakav investitor ili zainteresirana strana jednostavno ovdje u ovom laboratoriju reproducirati točno, znači kako će se taj prostor ponašati uz te materijale, dakle i uz taj konkretan izvor.